pozdrav iz Antalije ponovo, evo završile su upravo kvalifikacije i ja sam iskreno veoma sretna što sam kao prvo uopće ovdje i što sam uspjela vratiti više boj nakon ozljede ramena i sa rezultatom sam isto zadovoljna, ne znam još koji je, ali evo, stvarno sam sretna kako je sve prošlo, moglo je malo bolje, ali evo, sveukupno sam baš zadovoljna i atmosfera u timu je bila super, digli smo se pred kraj i to je to.